Podignuta optužnica u aferi respiratori. Od koronavirusa u BiH preminulo 53 osobe, oboljelih 1254. Eksplozija u Beogradu u Aberdarevoj ulici ispred zgrade RTS-a. Jedna osoba poginula, dvije povrijeđene. Nastavljena čistka SPS-ovih kadrova, smijenjeni Maksim Skoko. Crna Gora dobila novu vladu. Poljoprivrednici na sastanku u Bijeljini najavili blokade granica. U Nevesinju počela izgradnja prve vjetroelektrane u Srpskoj. Vrijeme, sutra pretežno oblačno i vjetrovito, toplije i suvo.